Ljudska bića jedan na drugima pričaju priče otkad su se pojavila na ovom planetu. Ta će prekrasna kultura kazališta opstati dok god budemo živi. Dio je ovo poruke Helen Mirren za Svjetski dan kazališta, koji se svake godine obilježava 27. ožujka, a mi vas upravo tim povodom vodimo u popularni Teatar Naranča, koji je nedavno pokrenuo scenu 15+ i time se otisnuo u neke sasvim drugačije vode u kojima je cijela njegova ekipa pokazala briljantno umijeće. Naime, u dvorani bivšeg Pionirskog doma Narančasto kazalište igra svoju prvu predstavu namijenjenu publici starijoj od 15 godina, a sudeći po reakcijama gledatelja, riječ je o izvanrednoj hit komediji naziva Moje istrijansko korona vjenčanje. Glumce koji su utjelovili zabavne i simpatične likove u ovoj predstavi upitali smo između ostalog kako se rodila ideja za predstavu koju je publika na prvu prihvatila i zavoljela, što dokazuju rasprodani termini i dodavanje novih. Gremo sad svi sriku da vas veličasti u ženi, a onda ćemo se tornati tu isti pit do zore u oštariji. Ne bojte ča, zaviri! Pa krenulo je, kao što je cijela priča zapravo sa cijelom Narančom krenula, to je iz jedne ideje, iz jednog plana i želje, i onda smo odlučili da je sad trenutak u ovo neobično vrijeme u kojem kao nekako nije primjereno kretati sa novim stvarima, odnosno nije baš uobičajeno, ali eto, mi smo se odlučili da je baš sad pravo vrijeme za tako nešto. Zato što smo mislili da cijela ova situacija u kojoj se nalazimo već godinu dana svi u svojim privatnim životima je jedan sjajan materijal za komediju. Michael Mikolić u predstavi se pojavljuje kao Oštar Tone. Riječ je o zanimljivom liku vlasnika konobe koji je poprilično isfrustriran mjerama stožera civilne zaštite, a Mikolićeva izvedba kod publike je izazvala sjajne reakcije. Gotovo 90 minuta neprekidnog smijeha svih generacija prisutnih u publici te velik broj aplauza na otvorenoj sceni dokazi su koliko je autor teksta Goran Mihovilović pogodio u sridu s odabranom temom. Pisati komediju je uistinu teško u ovim vremenima, naći ono volje da nasmijavati sebe, a kamoli druge je još onako kudi kamo teže, pa tako da stvarno moraš loviti neki dobar dan da se možeš smijat. Imamo na dnevnoj bazi materijala i nelogičnosti i života u kojem živimo i ono suludih situacija i nedosljednosti koje je čega. Tako da nije baš sad bilo teško naći materijala, ali evo, meni je bio to jedan veliki, veliki izazov. Ja sam iznimno zahvalan Teatru Naranči i lijepo mi je vidjeti ljude koji se smiju. Gospodin Papak iz Zagreba i svećenik dva su iznimno zabavna lika koje je utjelovio jedan glumac Šime Rabar. Vrlo mi je drago da sam igrao dvije uloge, pogotovo zato što su to dvije potpuno različite uloge. Automatski je i proces bio puno izazovniji, možemo reći, ali ipak nama glumcima i puno zanimljiviji. Mi volimo izazove, pogotovo tako kad igramo dvije potpuno različite uloge, pogotovo zato što su to recimo jezične barijere. Pjevač Gino lik je inspiriran Alenom Vitasovićem koji se provlači kroz cijelu predstavu, a tumači ga Luka Juričić koji je također osvojio velike simpatije publike. Osim njega, Luka glumi i istarskog kapa te se pojavljuje u minijaturi kao talijanski mladoženja Luigi. Ko smo mogli prošvertati tone prstaca, ali ona more malo jednu talijanu vrčuke Iskreno, Gino mi je najzanimljiviji jer sam na njemu i najviše radio, najviše se nekako bavio njime. Kapo je zapravo došao nekako sam po sebi, već kroz tu neku fizičku sličnost, tako da nije ni trebalo puno raditi na tome. Moje istrijansko korona vjenčanje predstava je koju bi svakako trebali pogledati svi. Jer premalo je smijeha i pozitivnih stvari u zadnjih godinu dana, a od 4 termina ovog tjedna malo mjesta ostalo je samo za četvrtak 25. ožujka. Cijeli razgovor s glumcima Teatra Naranča pogledajte sutra u emisiji Artistra u 21 sat.
Zapremo da ti ne vidi. Čo, moj mama si je? Je, mama, smo po propisima.